Budžet općine Gradačac za 2017. godinu će, nakon izmjena, iznositi gotovo 12.234.000 maraka. Od početka godine do kraja septembra ostvareni su prihodi od 7.774.000 maraka, što je za oko 5% manje u odnosu na isti period prošle godine. U odnosu na rashode ipak je ostvaren suficit od 808.000 maraka. Također je činjenica da smo pristupili na ovoj sjednici općinskog vijeća i određenim izmjena budžeta iz razloga što smo imali u ovom periodu kada nismo imali budžetu sredstava odluku od vlade TK za vodovod Okanoviće. Naša obaveza je da raspišemo poziv i tu izmjenu smo sada uradili. Idemo raspisivanje poziva, znači imamo na prihodovnoj strani 150.000 za vodovod Okanoviće, također i na rashodnoj strani vodovod Okanoviće. Odlukom općinskog vijeća Gradačaca omogućen je nastavak rekonstrukcije lokalne ceste Kerep Međiđa Gornja na dionici Međiđa Donja. Svakako najveći projekat kad je u pitanju realizacija rekonstrukcije cesta je put Međiđa Kerep. Do sada je uloženo preko 2 milijuna maraka. Na inicijativu Saveza boračkih organizacija općine Gradačac naknadno je u dnevni red uvršten i usvojen prijedlog pravilnika o jedinstvenim kriterijima za zapošljavanje u javnim ustanovama i preduzećima u Gradačcu, usklađen sa Zakonom o dopunskim pravima boraca.